Dinamično jutro na Markovu trgu. Počelo ispred zgrade u kojoj marljivo rade zastupnici branitelji narodnih interesa. Malo prije 9 brojno osiguranje pojačalo je budnost, a medijski trudbenici nahrupili su pred sabor s uključenim kamerama. Aktivistkinje ženske mreže Hrvatske zauzele su ulaz, razbile transparent i počele dijeliti letke. Razlog predizborni. Imaju amandman na izmjene izbornih pravila. 40% žena na listama nije, kažu, dovoljno. 40% žena na listama ne znači 40% žena u tijelima odlučivanja. Znači, mi tražimo zaštitni mehanizam kojim, ukoliko preferencijalni glas bude usvojen, a vjerojatno će biti, mi tražimo zaštitni mehanizam koji će osigurati da žene, bez obzira ako nisu dobile te glasove preferencijalne, da uđu u tijelo odlučivanja, konkretno Sabor. Žensko okupljanje ispred Sabora nije ni završilo, a 30 metara lijevo započelo